Damir Kajin na izbore izlazi kao nositelj liste demokrata i hrvatskih laburista u 8. izbornoj jedinici. Službeno je to potvrđeno danas na konferenciji za medije održanoj u Puli. Meni to ne treba. Ja sam 30 godina sebe davao ne samo Istri, Rijeci, Liburniji, našim istarskim otocima, tvrdim cijeloj Republici Hrvatskoj. Ali ja ne mogu gledati gdje je Istra danas i da se Istra od regije lider, kako su joj tepali, pretvara u regiju slučaj. Istaknuo je Kajin i dodao kako se odlučio izaći na izbore jer jedino preko Sabora može pomoći građanima. Glas, pazite, i ovo ću reći, za ovaj danas IDS, kojega sam ja stvarao, kojega sam volio jednako kao što volim i volio svoga sina i volim ih, je naprosto bačen glas. Tko god da dobije mandat, budite uvjereni, kao što ste imali prilike se uvjeriti od 92. pa do danas, pogotovo u ovom zadnjem sazivu, teško je da će prozboriti i jednu riječ. Od 2017. godine Istra u državni proračun nije uplatila niti 1 kunu. Istaknuo je Kajin jer sav porezki novac koji se ovdje uprihodovao kroz poreze, doprinose, trošarine i išao prema državnoj blagajni u većoj mjeri se vratio u Istru. Predsjednik Demokrata istaknuo je da sve stranke obećavaju med i mlijeko, ali ono što nam dolazi je zapravo problematična jesen. Čeka nas 50.000 ljudi koji će nam se vratiti iz inozemstva ili Europi ne cvjetaju ruže i to niti jedna stranka koja sada, barem prema programima kojima vidimo, koja se natječe na izborima, ne pokazuje niti jednu stvar, niti jedan komad programa koji će ići za time da se u Hrvatskoj stvari promijene. Zato će Demokrati i Hrvatski laburisti sljedeći tjedan predstaviti program u kojem će u 10 točaka jasno pokazati što treba napraviti na jesen i što treba promijeniti u Hrvatskoj da bi održali ovakav standard. Istaknuo je Mrsić i kako nas vlada uvjerava da će turističke sezone biti, ali vrlo jasno je kako turista nema. Problem su i sezonci, za koje vlada nije dala nikakvo rješenje. Zaključnu riječ na konferenciji imala je šefica Istarskih demokrata. Cilj nam je u Istri i Kvarneru, kao što je sam Damir rekao, biti glas ovog kraja koji promiče načela socijaldemokracije koja je nažalost izgubila svoj put. Sila koja ne bježi od odgovornosti. Bićemo glas koji je odlučan, koji je umije i koji je spreman osigurati svojim programom rješenja kako izaći iz ove teške krize, kako se na kraju krajeva uhvatiti u koštac sa eventualno novodolazećom krizom koronavirusa.